smo dobro razumili. Dakle, vi ste krenuli sa pitanjem da usporedite ovu situaciju u kućer koju sam ja sad vremena naprošli došli do priključenja Vrhovnog suda stavili u tekst isprika državnika za ratne zločine. Ja sam odmah naravno nadodao da težina nije usporediva, ali kontekst politički takav da onaj koji to izgovara nije osobno odgovoran. Kad kaže ispričavamo se u ime nekoga, to ne, kaže, to ne znači da on priznaje svoju vlastitu izravnu ili neizravnu odgovornost. To je jednostavno politički kontekst u nekim trenucima možda priklada. Je li u ovom trenutku prikladan ili nije? Dobro, dakle, ja naravno sam uvijek spreman odgovarati na sva vaše pitanja sa puno pažnje i puno poštovanja. Dakle, prvo moram zaista komentirati do krajnje, primjerajte za mene osobno izrazite i krenjene usporedbe ovoga što je bilo jučer sa situacijama kada se država ljudi u čemu država isključava da rade znači. Onda je rekao za hrvatsku javnost, hvala vam jedno na pitanju, za vreme je uvredljivo, je prihvatio jedna nova dimenzija niza napada na HDZ i kreiranja te jedne atmosfere od jučer popodne do danas koja traje kroz medije, koja traje kroz nasilje po različitim oporbenim stranama. Dakle, prvo je osnovno. Pravni proces postoji da bi nekako završio. Taj pravni proces je jučer dobio svoju novu fazu, a to je potvrda presude Županijskog suda od strane Vrhovnog suda. Ja sam još izašao kroz medije, kazao sam, mi smo legalisti, poštujemo hrvatski pravni poredak, poštujemo hrvatske sudove, shvatili smo da određena kazna za odgovornost stranke kao pravnu osobu, ne za krivnju, ne za kriminalizaciju, ne za bilo što drugo što je vezano za samu stranku, nego derivirana odgovornost pravne osobe zbog članka 291 stavka 1 stavka 2 kaznenog zakona zbog pravnog položaja čelne osobe. Dakle, postojala jedna čelna osoba, Ivo Sanader, dogodio HDZ sad već prije ovu pogodinu, za koju ga je u pravnom postupku utvrđeno da je zlorabio položaj. Pa je onda na temelju toga došlo do odgovornosti pravne osobe Hrvatske demokratske zajednice. Onaj ko odgovara za to, onaj ko odgovara. Ja, kao predsjednik stranke, demokratski izabran dva puta, 2016. i 2020. dva puta pobjedio demokratski na izborima, svoj okrug koja danas i uče histerizirana, neka mi izgovarate rečenice isprika za grijeha nekog drugog u vrijeme dok ja čak osobno nisam bio niti član stranke. To ne dolazi u obzir. Ono za što ja odgovaram, odgovaram za ono što radim sad, što radi Vlada, što radimo u krizi COVID, što radimo u krizi ovoga sa energetima, na primjer, što radimo po svim drugim područjima gdje nastavimo rješavati konkretne probleme hrvatskih ljudi. Za to odgovaram. I zato imam povjerenje i članova HDZ-a i hrvatskih birača. Pogotovo što smo imali prošle godine, dakle prije 15 mjeseci, najugodljiviju pobjedu HDZ-a na parlamentarnim izborima u ovom izbornom sustavu uopće. Znači, to je u zadnjih 20 godina. Nikad HDZ nije dobio na svojim listama u Hrvatskoj 63 izborna mandata plus 3 mandata na listi za Hrvate izbor Hrvatske. To je ono što je moja odgovornost. Mi ćemo novčani iznos uplatiti u državni proračun i s time smo mi našu obavezu riješili. Za mene tu ta priča završava. Da li će politički profitirati oponenti, sad ću malo govoriti o njima, vidim da je gospodin. Da li će prihvatiti da li jedan tiranin, despot, nedemokrat, koji izbacuje kroz prozor 18 zastupnika SDP-a iz kluba u Saboru koji su izabrali prije 15 mjeseci jer misle o nekom pitanju drugčije, da mi on docira i govori nešto o HDZ-u. No way. Ne dolazimo se. Dakle, stranka SDP koja pokazuje 2021. zaista totalitarne manire. Znači, oni su izbacili više ljudi iz kluba koji su sad neka druga stranka ili grupa što već jesu, nego što ima ovi koji su ostali. Čovjek koji grli kovača u Čakovcu i suzu pušta gdje ovaj laže da mu neko prijeti, angažira službenu osobu da laže, će nama docirati o tome kakvi smo mi u odnosu na kakvi smo mi. Ne dolazi u obzir.